U ponedjeljak sam posjetio jednu istarsku osnovnu školu i upoznao se sa jednom tužnom činjenicom, da mnoga djeca dolaze u školu bez doručka, bez čaše mlijeka, a kamoli da imaju priliku dobiti malo voća. Zato upozoravam da je situacija u mnogim zemljama Europske unije, kad govorimo o djeci, o mladima, zabrinjavajuća. Zato je ovo odličan program i zato ga ja osobno iskreno podržavam i želim se zahvaliti što su prihvaćeni mnogi naši amandmani, od kojih posebno ističem važnost da je uključena Hrvatska kao nova zemlja, članica Europske unije, i to će biti značajno za djecu u školama u Hrvatskoj, ali isto tako sretan sam što je prihvaćen amandman da se preferiraju lokalni proizvodi, da se preferiraju lokalne namirnice, i zato i treći amandman gdje govorimo o maslinovom ulju, o medu i drugim proizvodima koji su slični onim proizvodima koji su lokalni proizvodi je nešto što je opće prihvatljivo i vrlo vrijedno u ovom izvještaju.